Uvjerena sam kako ćeš nešto smisliti. Ja? Što ja mogu? Pa ono što radiš čitavi dan. Pronašla si izlaz iz labirinta cvijeća, hrabro stala pred diva i uvjerila ga da nas prebaci preko klisure. Sofija, dušo moja, pa u tebi se krije prava pravcata pustolovka. Kad u nevolji se nađeš i ne znaš što učiniti, ne čupaj kosu u očaju dok ne završim pjesmu, jer vidiš imam jedan recept ja koji srediti će stvar, a svi sastojci se nalaze iza nosa tvog. Trebaš 2 šalice hrabrosti i prstohvat odvažnosti, pola kile mudrosti i trunku dobre sreće. I kad zajedno sve to promiješaš u jednu dobru kašicu, to je recept za pustolovka koji u tebi stanuje. Šešir za razmišljanje stavi kao pravi pustolov. Sigurna sam da uspjećeš u svome naumu, jer ako želiš nešto pronaći, moraš znat gdje tražiti, jer ti imaš sad sve sastojke, kuhanje te očekuje. Kada bismo mogli naći zvjerovuna, mogli bismo vratiti jabuke. Ali davno je otišao, kako ćemo ga pronaći? Tvoja lokus pokus karta. Možemo je pitati kamo je otišao. Dobra ideja. Lokus pokus karto, molim te pokaži nam zvjerovuna. Nalazi se na brežuljcima užasa. Ali to je u redu, jer imam 2 šalice hrabrosti i prstohvat odvažnosti, pola kile mudrosti sa trunkom dobre sreće. I onda sve to dobro promiješam u jednu malu kašicu. To je recept za pustolova, on u meni stanuje. Trebamo 2 šalice hrabrosti, Hrabrosti, odvažnosti,